Riječ je o prvom sporazumu, ako se ne varam, ovog tipa u ime Ministarstva kulture i športa i zavoda našeg sa jednim od fakulteta. Posebno mi je drago pozdraviti uvaženog dekana Salhovića koji je prepoznao dakle, značaj ovog sporazuma i značaj zapravo ove suradnje. O čemu je riječ? Riječ je o motiviranju i buđenju studenata u jednom smislu koji podrazumijeva praksu, koji podrazumijeva terenski rad i koji podrazumijeva učenje zanata uživo, da to slikovito pokušam objasniti. Dakle, akcenat samog sporazuma leži u možda ova prve tri stavke koje definiraju ulogu i predmet sporazuma, a to je organiziranje studentskih i profesionalnih radionica, praktična nastava sa studentima i omogućavanje studentske prakse, pa potom sve ostalo što slijedi. Dakle, akcent je na buđenju studenata, izvođenju studenata iz učionica i dakle omogućavanje nečega što je svugdje u svijetu prepoznato i bitno, a to je ovaj praktični rad. I mislim da je ovo jedan dobar korak kako premostiti između nešto što se radi u nastavnom procesu, to nije samo teorija, i nešto što studente očekuje u praksi. Ovo je samo jedan formalni čin potpisivanja sporazuma. Ono što nam slijedi, već smo mi unaprijed i dogovorili, to je dakle osnivanje izbornog studija na Arhitektonskom fakultetu koji će se tačno baviti stvarima zaštite graditeljskog nasljeđa u okviru istoimene katedre. I mislim da će rezultati biti jako dobri, jer student će izaći na teren, direktno raditi na analizi, na mjerenju urbanih područja, zaštićenih i pojedinačnih građevina i vjerujem da će rezultati biti dobri. Šta mi iniciralo da ovo sve krenemo je da u stvari kroz nastavu, praktičnu nastavu, naučimo mlade ljude da gledaju prostor oko sebe, da ga shvataju na način kako bi trebalo da ga shvataju, da to nije samo arhitektura koja je na papiru, nego da kroz tu arhitekturu živi određeni prostor, određeni ljudi, društvo, na kraju krajeva.